Ovo je važna i velika obljetnica i važan i simboličan dan 28. svibnja. Dan kada je nastao Zbor narodne garde kao temelj obrane Hrvatske države u vremenu velikosrpske Miloševićeve agresije i dan kada je krenulo ustrojavanje različitih postrojbi Hrvatske vojske. Prošlo je skoro 30 i nešto godina od tog trenutka, a hrvatski branitelji, hrvatski vojnici, hrvatski policajci utkali su svoje živote, svoju požrtvovnost, svoju mladost u slobodu i temelje Hrvatske države. Stoga je naša zahvalnost trajna, neizmjerna i potpuna. I upravo zbog toga i danas, puno godina kasnije, kada je Hrvatska praktički ostvarila sve svoje strateške ciljeve, imamo svoju državu, svoje institucije, cjelovit teritorij, demokraciju, imamo ostvarene praktički sve međunarodne ambicije koje smo imali, od međunarodnog priznanja preko Ujedinjenih naroda do sada recentno europodručja šengenskog prostora, sutra još OECD-a, jedine organizacije koje Hrvatska treba pristupiti, kada smo ekonomski puno snažniji nego što smo bili ranije, kada čuvamo socijalnu koheziju u hrvatskom društvu, kada proračunskim sredstvima imamo snage, i to velike snage, u samo nekoliko godina podići proračun Ministarstva obrane za 122%, ulagati u modernizaciju Hrvatske vojske, onih 20% je kod nas 24% danas i vrlo smo blizu cilja o 2% koji je stalni, trajni nalog, da ga tako nazovem, svih saveznica u okviru NATO-a. A naša ulaganja sutra u ovoj godini doživjela svoju kulminaciju dolaskom prvih 6 višenamjenskih borbenih aviona Rafale, najmodernijih aviona, čime će uz dolazak još 2 ove godine i 4 početkom 2025. ta eskadrila od 12 aviona čuvati hrvatsko nebo, kopno i more na način kakav nikada nismo imali prije i koje nam daje jednu veliku snagu odvraćanja kako nikada nitko više ne bi imao pretenzija na hrvatski teritorij. Međutim, ulaganja u hrvatsku vojsku neće stati na avionima, nastavit ćemo ulaganja u hrvatsku ratnu mornaricu, onu granu hrvatske vojske koja zahtjeva dodatne investicije, po tome smo postigli načelni konsenzus, ne samo u vezi ophodnih brodova, nego i u vezi višenamjenskih brodova, kako bi našu pomorsku, jadransku, sredozemnu orijentaciju materializirali u sposobnostima hrvatske ratne mornarice. Nastavit ćemo jačati i hrvatsku kopnenu vojsku. I to na način da ne samo da će u Đuri Đakoviću biti u sljedećim godinama modernizirani, remontirani i opremani Bradley, koji će dolaziti, kao što znamo, u različitim fazama u Hrvatskoj i Sjedinjenih Američkih Država, ne samo da ćemo ulagati u sve druge oblike hrvatske kopnene vojske, već ćemo nastojati Hrvatskoj priskrbiti najmodernije suvremeno oružje kao lansirne, kao bacače lansirnih raketa, a isto tako i samohodne haubice. I to iz najboljih, najrazvijenijih, najsnažnijih saveznica u okviru NATO-a i time učiniti iskorake koje će nas dodatno osnažiti.